Dobro, evo, umolit ćemo se pa ćemo pročitati onda jedan tekst tu iz ovoga. Pročitat ćemo djela apostolska 2, dakle djela apostolska 2. Djela 2. Djela apostolska 2. Djela apostolska 2, 37 do 42. Kaže Božja riječ ovako ovdje. 2. Da, djela apostolska 2, 37. A kad čuše, ražali im se u srcu i rekoše Petru i ostalim apostolima, što ćemo činiti ljudi i braćo? A Petar im reče, pokajte se i da se krstite svaki od vas u ime Isusa Krista za oproštenje grijeha i primit ćete dar Svetoga Duha. Jer je za vas obećanje i za djecu vašu i za sve daljnje koje će god dozvati Gospod Bog naš. I drugim mnogim riječima svjedočeše i moljaše ih, govoreći, spasite se od ovoga pokvarenoga roda, koji dakle rado primiše riječ njegovu, krstiše se i pristade u taj dan oko 3000 duša. I ostaše jednako u nauci apostolskoj i u zajednici, u lomljenju kruha i u molitvama. I tako dalje. I uđe strah u svaku dušu, jer se činile sa čuda apostolskim znacima. Dobro. Eto, toliko iz Božje riječi. Dakle, evo, pročitali smo ovaj tekst i naša tema danas biće kako da se spasim. Kako da se spasim? Jedna žena me nazvala iz Düsseldorfa i postavila me ovo pitanje prije neki dan na internetu, slušajući ove moje propovjedi iz Njemačke. Slušajući ove moje propovjedi sa interneta što ja objavljujem tamo i postavila je to pitanje, to mi je dalo ideju za ovu današnju propovjed. Htio bi da i ova propovjed dođe i do Düsseldorfa, da može i ona slušati, da možemo početi jedno razmatranje koje mislim da bi trebalo nastaviti u par tema kako da se spasim. I ona je baš to postavila to pitanje, da bi htjela se spasi i ona i njezin cijeli dom. I evo, pročitali smo kako je to išlo nakon što su apostoli održali propovjed, odnosno Petar apostol održao propovjed nakon dana silaska Svetoga Duha. Evo sad ste malo prije neki od vas rekli da ljudi idu da slave dan mrtvih ili dan duhova ili tako nešto. Oni imaju ta dva praznika, dan svih svetih pa dan mrtvih. Ja ne držim ni jedan ni drugi. Mi držimo u to doba baš dan silaska Svetoga Duha, odnosno dan rođenja crkve. To je naš dan rođenja crkve, kada je Gospod spustio Duh Sveti na zemlju i kada su se ljudi obični kao ja i vi ispunili Svetim Duhom i postali na temelju toga sveti Božji ljudi. I Petar je nakon toga držao propovjed možda po prvi puta evo, ovdje u javnosti na ovakav način i na temelju ove njegove propovjedi spasilo se 3000 ljudi. Dao Bog da to kod nas bude tako. Amen. Zamislite sada da ovu propovjed ja pustim na internet i da se spasi 3000 ljudi. Ako Gospod hoće, zašto to ne bi moglo biti? I da krenu neki čak i ovdje, da krenu neki u drugim gradovima svoje nekakve crkve gdje bi se mogli skupiti. Tako se ovdje dogodilo sa Petrom.
i ostali su apostoli bili tu, ali evo Petar je držao propovjed i ljudi su se našli zatečeni, iznenađeni sa propovjedi Petra apostola i apostol Petar im je govorio o uskrsnuću Isusa Krista i o paklu i o spasenju i kazao je da Isus nije vidio truljenja u grobu, dakle nije ostao u grobu, njegovo tijelo je otišlo, uznijelo se prije nego je truljenje nastalo i Isus, ovoga kaže Isus, on kaže uskrse Bog i onda im to spočitava ili prigovara, ajmo tako reći, on im to jednostavno stavlja na teret, ono što bi mi dobro bilo da i danas ljudima stavimo, naravno sa ljubavlju, sa velikom pažnjom, njihove grijehe na teret. Jer to je, kaže, vaš grijeh, najveći koji ste učinili danas, sada, u ovoj situaciji. Vi ste, kaže, oni koji ste ubili ovoga Gospoda Isusa Krista. Vi ste ga, kaže, ubili. I onda je njega Bog podigao iz mrtvih i koga ste vi dali da se razapne i onda kad su oni to čuli, ražali im se u srcu, piše to, ražali im se u srcu i rekoše Petru, šta ćemo činiti? Evo vidite kako dolazi spasenje, kako da se spasi čovjek. Nema bez ovoga ražaliti se u srcu. Pitamo se zašto to tako mora biti, zašto neko mora da strada, da se neko ražalisti u srcu. I u tom smislu su i naša stradanja danas. Dok neko strada, kao što Pavle kaže na jednom mjestu, da se mojim okovima vi spasite, se oni isto ražalili zbog Pavla apostola, sad su se ražalili zbog Isusa. I tako uvijek neko strada, Job strada, Slavko strada, ne znam ko, Valter strada, bilo ko možda strada, da bi se neko Isus strada, da bi se neko ražalio u srcu. I pokajao. Jer mi ne vidimo ništa, mi vidimo sve ok, nama sve izgleda lijepo i krasno, mi bismo htjeli da to uvijek bude tako lijepo i krasno i da se ništa ne događa. Da je sve ko podmazano nam ide u životu. Lagano je. I da sve rješavamo bezbolno i bez problema. Ali Gospod neće tako. Evo, svi do jednoga apostola su bili poubijani i stradali su jako. Pa sjećamo se samo stradanja Stjepanova, kako je poginuo, kako su ga ubili kamenjem. Pa jedanput su apostola Pavla kamenovali, ali eto ostao živ čovjek. I nabacili su na njega kamenje, a Bog je dao da ostane živ. I tako mnoge stvari su se događale učenicima u ono doba. I to sve zbog ovoga naroda nevjernoga i tvrdoglavoga koji niti da vjeruju u Boga. I onda su ljudi koji su htjeli vjerovati dobili žalost. Oni koji su volili Petra, oni koji su volili Isusa, dobili su žalost. I njima je to teško palo, gledajući smrt Gospoda Isusa Krista tako u agoniji na križu krvavoga svoga razapetoga sa onim vojnicima rimskim koji su mu se još rugali i smijavali ga. I onim narodom tu koji je prolazio, svaki imao neku svoju politiku koju je vodio prema Isusu, svaki imao neku svoju zamisao koji danas, svaki ima neku svoju vjeru i tupi neku svoju vjeru. I evo zato mnogih tu nema danas, pričaju mnoge lijepe priče i ugodne za uši, ali kad dođe konkretno trenutak da bi trebali da se ražale za Isusa, onda ih nema nigdje. I kad bi trebali da sudjeluju sa nama u zajedništvu, onda ih nema nigdje. Kad bi trebalo da se oni pokažu da su i oni djeca Božja, da su i oni jednaki s nama, da su i oni u bolu, da su i oni u tugi, onda oni imaju svoju politiku koju vode, da tako kažemo, što kaže Roko, neću politiku, moju bucigu. To je jedna vrsta ponašanja, zato govorim politiku, sa tim bih htio kazati, kako ljudi imaju dvolično ponašanje, kako ljudi ne znaju šta govore, često puta se ponašaju sasvim drugačije nego što misle i onda se u njihovom ponašanju vidi sasvim nešto drugo. Ljudi kažu da oni vole ovo, da vole ono, kažu da vole Isusa, kažu da ljube braću, ali u praksi to se slabo događa. I Petar je to govorio njima
ako zaista je ovdje njima došlo žao i Gospoda Isusa, ako je stvarno to žao i oni su postavili pitanje šta ćemo da radimo, ovo je stvarno problem. Mi smo sudjelovali u ubistvu Gospoda Isusa, to je situacija u kojoj su bili zatečeni. Danas ne možemo ovako da kažemo, znate, vi ste ubili Isusa Krista, iako je i to istina. I danas, iako je prošlo toliko tisuća godina, 2000 skoro od kad Isus razapet i više, da, isto su svi ljudi krivi, isto su svi sudjelovali u razapeću Gospoda Isusa, jer to bi mogli vrlo lako dokazati, jer Gospod Isus je rekao da je on razapet za grijehe svijeta. Ako si ti danas svijet, onda si tu uključen. Ako nisi svijet, onda nisi uključen. A ako za grijehe svijeta nije, Isus rekao kojeg svijeta. To vrijedi za cijelo svijet, koji god je živio i koji živi, koji će živjeti. Isus je jedan puta dao sebe za grijehe cijeloga svijeta. Prema tome, ako je Isus umro za grijehe cijeloga svijeta, onda su u tom svijetu svi uključeni, onda su grijehe svi u nas ubili Isusa. Kratko i jasno rečeno. Međutim, čovjek se često opravdava i htio bi da se spasi na način da se opravdava za svoje djelo koje je učinio ili koje je učinio, da nije ono tako strašno, da nije ono tako opasno, da nije ono tako zakazniti i tako dalje. I ovi ljudi su to shvatili. Najgore je kad čovjek počne zaobilaziti istinu. Ali ovi su ljudi to prihvatili da je to istina. Da su oni krivi što je Isus Krist ubijen. I pitali su šta ćemo sad činiti. Sad kaže Petar, sad se pokajte za to. To je spasenje. Dakle, ja moram doći do spoznaje nekih svojih grijeha i za njima žaliti. Što su takvi, što sam ja to učinio u životu, što sam propustio i što sam učinio nešto što nije dobro. I ako idem zatim žaliti, onda ću moći imati prilike da se pokajem. Ako ne žalim zatim, ako mislim, ne osjećam ništa, nikakvu grižnju savjest, nikakvu žalost zatim, nego mislim da čak možda to nije bilo tako ni opasno, ni tako loše, ni tako strogo kažnjivo, onda ja nemam sad zašto da se kajem. Dakle, ovdje što je Petar propovedao, on je dosta govorio o Gospodu Isusu, ja sad tu nemam vremena sve čitati, kako on nije David, kako je David drugi neko, kako je David i njega najavljivao, kako je on ima vlast, kako će on i nad neprijateljima vladati, kako njegovo tijelo nije u grobu ostalo i tako dalje, puno toga tu on navodi Gospod Isusu i šta je, kako to teklo i kako je on. Dakle, cijelu storiju, najme reći tako, ispričao im je Petar na ovaj dan, a to je bio dan duhova. I to se dogodilo baš na dan duhova, evo, kao da smo se spremili za dan duhova. I upravo to je potaklo narod da sluša u taj dan, a ja vjerujem Duh Sveti djelovao na te ljude, da slušaju i da imaju otvorene uši za čuti ove istine. Dakle, nije Petar neki ekstra super propovjednik, pa je on uspio da obrati 3000 ljudi kako to neke danas tumače. I došao mi jedan pod jedan čovjek kaže, ti ako nisi nikakvi propovjednik, da viš ti jedan tu koji kad propovjeda, tu se obraćaju ljudi na gomile, kaže. A ja kažem, dobro, hvala Bogu, ja sam mali propovjednik. Dakle, nije to Petar bio neki super propovjednik, nego je Duh Sveti djelovao u ovoj situaciji kod dana duhova koje je Bog htio potvrditi silom Svetog Duha da se obrati 3000 ljudi, da oni vide djelovanje Svetog Duha, a ne mi vidimo nekog Petra tamo. To je problem danas sa ljudima. I kad im nešto kažeš, onda, to nije niko ništa. Ali ovaj je već neki malo bolji, a onaj tamo još malo bolji, sad ćemo tražiti nekako još bolji. I problem je u tome što se tako čovjek ne spašava da traži ko je najbolji propovjednik na svijetu, nego da se spasenje dobija vjerom da će Gospod spasti čovjeka ako prihvatimo njegovu riječ. Gospod može i najgoreg doktora učiniti dobrim doktorom. Gospod može i najgoreg propovjednika učiniti najboljim propovjednikom ako kroz njega hoće da se proslavi da Duh Sveti radi. I to je ono što trebamo mi moliti. Pokajte se, ali pokajte se uz pomoć Duha Svetoga. Da Duh Sveti dođe, jer ovo pokajte se, to jeste savjet i Petra
šta da rade. Ali pokajte se, to ne znači da su oni sami sad to uspjeli učiniti. Jer mi znamo iz naše prakse, iz našeg života da niko od nas se nije uspio pokajati kad je to sam odlučio učiniti. I da ako bi to neko uspio napraviti, onda je on Superman, onda je on veći od Isusa Krista koji uspije sam sebe pokajati. Dakle, ima ljudi koji kažu ja kajem se ja, ali to je laž. Mi moramo čekati na silazak Svetog Duha, kao što se ovdje dogodio. Prvo je sišao Sveti Duh na apostole, onda su se ovi pokajali. Dakle, Sveti Duh je tu još prisutan i radio je ne samo sa apostolima, vidimo ovdje sa njih 11, ili bio jedan Juda otišao, jel? Sad više nije bilo 12, nego 11 apostola. I ne samo da je Duh Sveti sišao na apostole i pokazao se sa svojom silom nad apostolima i plavenim jezicima, kako čitamo tu malo prije ovog teksta, nego je se tu sišao i na narod koji je slušao tu riječ. To je ono što mi moramo moliti Gospoda danas. Gospode, siđi na ovaj narod i Duhom Svetim ih ti obrati. I onda je bilo od Duha Svetoga i ova poruka pokajte se. Prava poruka u pravo vrijeme na pravo mjesto kad je djelovao Duh Sveti. Ovdje niko ne vidi djelovanje Duha Sveta, kao što sam prošli put govorio, Duha se ne vidi kad on djeluje. I misliš, to polažu ruke apostoli tamo na nekoga pa mu daju neku vlast. Ali ne vidi Duha Svetoga što stoji iza toga i ko stoji iza toga. Dakle, pokajte se da se krstite, to je bila Božja zapovjed kroz apostola Petra ovim ljudima i oni su se pokajali i odmah krstili. I to u ime Isusa Krista. I to je bilo za oproštenje grijeha. I onda ćete kad je vi primiti dar Svetoga Duha. I sad mi se čudimo ovdje, dakle, kako to ide redoslijed. Prvo ide redoslijed ovdje da se oni pokaju, pa onda ide redoslijed da se krste, pa onda primaju Svetog Duha. I sad ljudi kažu, vidiš, znači mi se moramo pokajati, moramo se ići krstiti, onda ćemo tek dobiti Svetog Duha. I tu vlada jedna velika zabluda u nerazumijevanju ovoga doba. Jer mi smo sad malo prije rekli da sad malo prije sišao Duh Sveti. I sad malo prije je Petar počeo da propoveda, vođen Duhom Svetim. Do tada Duh Sveti nije bio još tu na zemlji uopće, nego tek je sad sišao. I to je to razdoblje kada Duh Sveti nije bio prisutan. To se razdoblje zove jedno prelazno razdoblje, a danas se ne može dogoditi da se neko krsti i pokaje bez da primi Svetog Duha. Dakle, današnje razdoblje je drugačije malo nego ovo ovdje što je bilo u djelima apostolskima. Prvo silazi Sveti Duh, naravno mi priznajemo i kajemo se svoje grijehe, ali onda dolazi Sveti Duh i onda se idemo krstiti kao što čitamo i na drugim mjestima što je radio Ivan krstitelj, ako se sjećate, kada je krstio ljude, onda im je prigovorio da zašto se dolaze krstiti kad se još nisu pokajali. Ovo bi bilo suprotno od ovoga onda, recimo, onda ih Ivan krstitelj nije htio krstiti jer se nisu pokajali. Dakle, prvo su se trebali pokajati pa su onda doći krstiti i, dakle, prvo su trebali primiti Duh Sveti. I Duh Sveti je tada dolazio povremeno na ljude, ali poslije toga kad se ovo dogodilo, poslije toga je Duh Sveti bio stalno prisutan među ljudima i onda vidimo to vezano uz apostole, uz židove, da kaže jer je za vas obećanje i za djecu vašu. Vaša djeca, dakle židovi, vaša djeca i Bog je dao vam obećanje i za sve one daljnje još koje će god doznati Gospod Bog naš preko vas, to je mislio. Dakle, za njih je ovo obećanje Bog obećao, a obećao je, sjećamo se, jer oni su onda imali Stari Zavjet, nisu imali ovaj Novi Zavjet kao mi sada, oni nemaju pojma, a nisu se mogli sjetiti šta je napisano u prorocima i onda ih Petar podsjeća, to je obećanje dao Duh Sveti još preko proroka Joela, da će vaši sinovi i vaši kćeri, kaže, da će proreći i usnicu nove proreći, kaže, proroštva i dobit će znake, dakle da Duh Sveti siđe na njih. U Joelu proroku prorečeno za taj dan kad će se Duh Sveti spustiti na zemlju. Kaže, za vas je to bilo obećanje i onda to je, dakle, sad ispunjenje. Ono je bilo obećanje preko Joela, a sad je to ispunjenje došlo.
Dakle, Duh Sveti se sad zaista spustio na narod i sine vaši i kćeri se proreći će, kaže, i starci vaši sniće snove, tako da tamo još pišu u proroku Joelu. I svak će se spasiti, uvijek prizove ime Gospodnje, sve to prorečeno u proroku Joelu. Dakle, mnogim i drugim još riječima, tu piše, i mnogim drugim riječima još im je svjedočio. Znači, još nekim riječima koje tu čak nisu ni zapisane, vidite, toliko puno im je apostol Petar svjedočio kako će da dožive spasenje, kako će da dobije spasenje, kako će da dođu do pokajanja, kako će se pokajati, kako će prihvatiti Isusa Krista kao spasitelja. I onda ih još na kraju molio Pavle, odnosno Petar, da su oni odgovorni za svoje spasenje, spasite se od ovog pokvarnog roda. Dakle, ne samo da ih Duh Sveti molio, nego ih i Petar moli da se izdvoje iz svijeta. Dakle, da izađu iz svijeta. Da ne ostanu zajedno živjeti tako kako do sad su bili u svijetu, s njima u društvu, s njima u zajedništvu, s njima u istim grijesima, nego da se izdvoje od njih, da se odvoje od svega što je od ovoga svijeta, što je grešno, što je loše, iz grešnog društva, iz grešnih ljudi, svijeta njihovoga, jer to je spasenje. I onda su, vidite, oni odlučili to primiti, kaže i rado, koji kaže rado primiše riječ njegovu, znači prvo su primili riječ od apostola Petra, onda se krstili i pristalo je tada 3000 duša. I tako su ostali jednako, kaže, dalje zajedno u nauci, u zajednici apostolskoj i u lomljenju kruha i u molitvama, to je večera Gospodnja, to lomljenje kruha je tako i u molitvama. Dakle, evo, ovdje vidimo spasenje je vrlo jedno složeno pitanje. U Starom Zavjetu ljudi su mislili da su spašeni sa držanjem Božjih zapovjedi, ali nisu. Isti problem je, vidimo tu i u Novom Zavjetu, došao i tu su neki ljudi mislili u Novom Zavjetu da će se spasti držanjem zapovjedi Božjih. I danas ljudi tako misle, da se spasenje dobiva djelima, dobrim djelima. Ako imaš dosta dobrih djela, onda imaš šanse dobiti spasenje. Biti dobar, trebaš, da se trudiš, oni misle, i to do iznemoglosti biti dobar. I sad koliko puno biti dobar, pa sad da stavimo na neku vagu, ovdje je dobra, ovdje je loše, pa kako će sad to prevagnuti, koliko imaš loših, koliko imaš dobrih djela, šta će prevagnuti, jer imamo i loših, pa sad moraš staviti na vagu, koliko imaš dobrih, koliko imaš loših. Pa hoćemo li tako biti spašeni, ako dobro izmjerimo, odnosno ako dovoljno dobro i dovoljno dosta učinimo dobrih djela, hoćemo zato biti spašeni, ako količinski napravimo dosta dobrih djela. I to je, nažalost, uvuklo se u tradicionalne crkve danas to razmišljanje da će biti ljudi spašeni i zato mnogi katolici idu okolo i čine jako puno dobrih djela. I kad ti čine ti samo zbog toga kako oni misle da će zato biti spašeni. Da zadovolje sebe. Da zadovolje to krivo shvatanje. Oni misle da će na temelju tih količinskih dobrih djela, koliko količinu su učinili, da će im Bog nešto dati za to. Da će biti spašeni, da. Jer oni isto tako uče biti dobar i raditi dobro do iznemoglosti, to će ti pomoći da se spasiš, pa imate njihove mnoge časne sestre, poznata ona Marija, njihova Terezija, majka Terezija, koja je najviše sviju napredovala u toj dobroti. I svi je hvale, cijeli svijet je podržavao. I lijepo je to dobro činiti ljudima, to ja nemam protiv ništa toga, ali ja govorim ono što je najopasnije u tome bilo, a to je što je ta Marija Terezija na lažni način ubijedila svijet da će se tako spasiti, što nije istina. Na taj način nema spasenja. To je laganje Bogu i to je gluma. Da. Isto tako... Ruženje. Što je onak spasenje? Evo baš propovjed držimo tome. Evo baš doći u crkvu nije... Jasno, kako se ono mogu spasiti? Nije ni to spasenje. Jer ako bi mi uspjeli na temelju količinskih dobrih djela se spasiti, onda nama Isus ne treba. Onda je on nama dao prijedlog kako ćemo mi zaraditi to. A mi smo čitali Sveto pismu, zato pričamo o tome što je spasenje danas, kako da se spasim, da je spasenje na poklon. Ako je spasenje na poklon, na dar,
Da li Bože? Onda kako ja mogu njega zaraditi količinom dobrih Treba djela? nešto činiti, da. Onda ja lažem sebe i Boga. Jasno. Onda ja lažem i druge ljude oko sebe. I pravim zablude među ljudima da će se oni dobrim djelima spasti. Biti dobar, nikog ne ubiti, nikom slagati, nikom Da, zlo da. ne učiniti, on će se sigurno spasti. Što je apsurd. Kogod tako misli neće biti spašen. To je najveći dokaz zašto neće biti spašen. Jer u svoje srce i u svoju glavu stavlja krivu nauku da će zbog svoje dobrote biti spašen. Onda to od tebe proisteklo. Onda je to tvoje djelo, nije Božje, nema veze s Bogom. Onda ti veze s Bogom nemaš. Ako misliš da će te Bog spasiti, nagraditi te zato što si dosta dovoljno dobro učinio, onda idu kod Marije Terezije, tamo s njom vjeruju u Boga. Razumijete? Onda nemaš šta da tražiš kod Boga. Bog ne daje nagrade za naša dobra djela. Bog nije protiv toga da mi činimo dobra djela, ali daje spasenje zbog dobrih djela. I koliko količinski trebamo učiniti da bi dobili spasenje? To su apsurdi. Uopće računati to. I ko to može sračunati, jel? Evo vidite, neki misle su mogli sračunati, pa su sve vrijeme svoga života utrošili u činjenje dobrih djela, ali to im ništa ne pomaže. Samo kaže jedno mjesto to pismo, da daš svoje tijelo se spali, da ne znaš šta učiniš, ništa ne pomaže. Za spasenje. Da brda premještaš sve. Ništa ne pomaže za spasenje. Šta onda pomaže? Što se pomaže? Evo, Ne znaš što pomaže. o tome govorimo što pomaže. Dakle, vjera u Gospoda Isusa Krista, da je On učinio sva djela koja je potrebna za tvoje spasenje, a tebi poklonio dar koji nisi sposoban niti razumjeti, niti primiti ga. Blagodat ćete se spašeni. Blagodat ćete spašeni. Dakle, Gospod Isus je poklanja ono što ti nikad ne možeš zaraditi. I ako si toliko ponosan da ne možeš primiti taj dar, nećeš dobiti spasenje. Razumijete? Mi moramo biti, dakle, dovoljno ponizni da bi prihvatili ovakav poklon Gospoda Isusa da imamo spasenje zabadava na temelju njegovoga dara, odnosno na temelju raspeća Isusa Krista na križu, na temelju toga imamo spasenje. To je taj dar. Darovao je sebe. Dakle, Gospod Isus je donio sebe i poklonio nam sebe. To je spasenje. Tako da se spasi. I on sin Božji, da. To je najbitnije. A ne da ja činim dobra djela. A što onda Isus išao na križ? Ako se ja dosta učinio dobrih djela, onda Isus ide bez veze, pa dao sebe na križ. Da je to nešto drugo. Nemaš ti šta omekšati Gospod Isusa s Ne ljubavi. omekšati, nego sebe si omekšao. Sebe si omekšao. Ni sebe, ni Gospoda. Ni sebe, ni Gospoda. Omekšati ako si bio. Dobra djela neće ti ništa pomoći ako se hvataš za dobra djela. Nisi me shvatio. Ne djela u smislu idem raditi djela da bi kupio, ne znam, vječni život. Ne u tom smislu. Nego radiš ih jer si omekšana osoba, jer si druga osoba. Da ima kako Nisi više ista osoba. Da, to je jedna druga tema. Ja sad govorim kako da se spasim temu, a ne o djelima. Dakle, problem je isti i u Novom Zavjetu i danas je problem isti. Ljudi su zavedeni sa količinom dobrih djela i trude se. Iako oni ne misle da će nešto tu dobiti, a ipak pokušavaju dobiti. I nastoje biti dobri, da bi im Bog bio milosti, a konto toga očekuju ipak za uzvrat neku Božju naklonost i neku Božju samilost i neko plaćanje od Boga za to. Da bi Bog ih nagradio za to. I ljudi tako griješe. Možda i ne misle, kao što brat kaže, na spasenje, ali ipak to se tako pred Bogom razumijeva, da oni žele da potkupe Boga za spasenje. Jer ako ja pokušavam nešto Bogu podvaliti, neko svoje dobro djelo, onda ja prezirem žrtvu Isusa Krista. Po toj teoriji ne bi niko nikome prišao i pomogao. Nego bi Ne. trebali uzvjerovati i reći... To je jedna druga tema. Pomaganje ljudima je jedna druga tema, ja pričam o spasenju. Spasenje je gotovo bez potrebe za tim, da ja nekom dobro učinim. Bez imalo potrebe, bez trunke potrebe. Dakle, ja mogu biti dobar prosjecima cijelog svijeta, mogu im davati ih, hraniti ih, činiti im. Ptice, životinje I šta, mogu biti dobar čovjek na angro, ništa to neće pred Bogom meni dati, niti ću ja pred Bogom za to nešto dobiti. O tome, mi govorimo ovdje o spasenju, a činjenje dobrih djela ima svoju drugu
stranu, Drugu temu. jednu drugu temu koja je dobra i što treba činiti. Koja nije loša, da. Da, koja nije loša. A to treba činiti s jednog drugog aspekta, gledišta i razloga. Vjera bez djela, da. I djelo bez Dakle, ali kad se tiče spasenja, onda tu nema šta da se uopće spominju dobra djela. Jer svaka spomen na dobra djela vrijeđa žrtvu Gospoda Isusa Krista, omalovažava krv Isusa Krista koja je prolivena darom. To je, krv Isusa Krista je dar Božji za naše grijehe. To je kao ona dar, žrtva na dar. Gospod Isusa Bog gleda s neba kao žrtvu na dar za naše krivice. Da, jedno se s njim može spasiti. I da samo milimetar, samo trunku neko pohvali se, tu nema spasenja. Jer onda omalovažava ovaj dar. Jer ako ti neko nešto daruje, a ti mu pokušaš to platiti što ti je darao, zar te ne bi to uvrijedila? Onda nije dar. Onda više nije dar. O tome baš i pričamo danas. To je primjer kako mi moramo se darovati drugim. Naravno, to je isto to, ali sve kroz vjeru Isusa Krista. Jer naše darovanje drugima neće spasiti ljude nego Kristovo darovanje. A mi smo zbog Krista takvi da i mi tako se ponašamo, da. Dakle, problem je ostao isti i u Starom Zavjetu i u Novom Zavjetu. I danas mnogi misle da spasenje se dobija dobrim djelima. Tako lažu sami sebe. Niko se nikad nije spasio što je bio dobar. Spasenje ne ide kroz naše činjenje nečeg dobrog ili kroz naše uspješno vjerovanje. Kako mi uspješno vjerujemo u Boga. Ni kroz to ne ide spasenje. Vidite, da mi uspješno vjerujemo u Boga. Kroz to ne ide spasenje. Da imamo vrlo dobro znanje o Bogu. I kroz to ne dolazi spasenje. Vidite, đavao jako dobro zna puno bolje Bibliju od vas i od nas. I opet se nije spasio. Nije se pokorio. Dakle, spasenje je objavljeno u pismu kao dar Božji. Poklon. To moramo zapamtiti. To je spasenje. Spasenje je poklon Božje milosti. I ako je nešto poklon, kako se može za to raditi nešto i dobiti nekakvim svojim dodatkom, dobrim vjerovanjem, dobrim čitanjem svog pisma, dobrim priključivanjem dobroj crkvi, priključivanjem čistoj, najbolje crkvi. Jer zato tu nema nekih ljudi, oni misle su bolji od nas, zato ih nema danas na zajednici. Oni misle da njihova vjera bolja od nas, sastoji se u svojim kućama. Jer misle valja, ja sam bolji vjernik od njega. Ja ću zato, neću staviti, šta ću ja tamo, on meni tamo filozofira nešto. Ja ću kao u svojoj kući, ja sam bolji vjernik od njega. Svaka takav pomisao ruši Božje djelo na temelju Božje milosti. Isto tako kao što je spasenje Božje na dar, tako i propovednik Božje na dar, tako i riječ i propoved Božje na dar, sve od Boga dolazi na dar. Jer kroz to dolazi spasenje, kroz propovedanje, riječ Božju, Duh Sveti djeluje kroz ovdje, ovaj događaj što je Petar tu propovedao kroz Duha Svetoga, kroz njega je došla riječ Božja na pokajanje ovome narodu. I to je sve skupa bilo Božje djelo. Petar je tu bio samo jedna sitnica, jedan kotačić, najvažniji bio Duh Sveti koji su tu spustili, koji je uzeo Petra da s njim radi. Koji je ono moje najmanje braća, koji se nešto ne uklapa? Ne uklapa se puno, Sve si rekao kako? Kad Isus pokazao koji jednom moje najmanje braća napravi dobro, kod je meni napravio. Ja, to je druga tema, to je dobro, ali nije to tema za spasenje. Znam, ali... To nema veze sa spasenjem. Znači podržava dobra djela. Da, Gospod podržava dobra djela, ali ne za spasenje. Gdje god pokušavaš uvući djela u spasenje, gubiš spasenje. Kad god pokušavaš uvući djela u spasenje, automatski ga gubiš, jer prezireš žrtvu Isusa Krista. Onda, razumijete? A spasenje ima svoju drugu politiku. Odnosno, dobra djela imaju svoju drugu politiku. Čitaj poslanicu Jakovljevu. Dakle, Samo razumjeti, samo pisati. O dobrim djelima i o... To je jedna druga tema, o tome smo propovijedali prošli put, o djelima i neću sad to ponavljati. Danas govorim samo kratko, jasno šta je spasenje. Ako je nešto, dakle, poklon, to moramo se uvati za to, onda je to poklon. Onda ja tu nemam šta da unašam svoj dio, ničega svoga. Ničega svoga ne smijem da dodajem. Vidjet ćemo sad to kroz neki primjere. Dakle, niti svojim priključivanjem nekoj crkvi, niti svojom dobrotom, niti svojoj najboljoj crkvi. Da ja sad imam najbolju crkvu na svijetu, neću se s tim spasti. I evo, ili da se ja odvojim od svih drugih, jer drugi ne valja, ja sam bolji od njih, ni tako se neću spasti. Jer sam ja bolji od njih, pa ću se spasti. Ili ja ću se odvojiti od onih gorih, jer sam ja bolji, ni to neće spasti nikoga.
Dakle, to je sve pogrešno razmišljanje o spasenju. Evo. Samom Isusu Hristu, E. kao osobi. Jer se radi o Isusu Kristu da bi mi trebali priznati Isusa Krista za spasitelja. Ako između Isusa Krista počnemo staviti braću i sestre, ovu i onu crkvu, ova i ona djela, Rodbinu. bilo što, onda smo i pokvarili nauku spasenja. Evo. Jasno je i glasno je Isus došao s neba na zemlju da spasi čovjeka. I onda bi on poslao nekog druga da to napravi. Ali to nije bilo moguće. Dakle, to je pogrešno shvaćanje. Spasenje se ne dobiva što si bolji od drugih. Ili što si nešto dobro učinio. Ili što se dobro odvajaš i uklanjaš od grijeha. Jer si se uspio odvojiti nekog grijeha. Ili si se sustezao, suzdržao se od nekoga grijeha, bilo kog grijeha, sada ne nabrajamo. Spasenje se ne dobija zato što si se uspješno suzdržao. Ne. Nego, spasenje se dobija zato što si priznao da si kriv. Što si priznao da si nesposoban. Što si priznao da si mrtav, da si gotov. Da te Bog totalno osudio. Da si totalitarno kapitulirao. Nisi zaslužio to što došlo. Da si gotov, mrtav. Kako kaže Sveto pismo, mrtav u grijehu je presuđen. Tako se dobije spasenje. I samo se tako može dobiti dar. Tek tada priznaš da hoćeš primiti dar. Ako ti isto misliš da se još malo mrdaš, da se još malo živi, onda nema šanse pred Bogom za spasenje. To je moment spasenja. Ja govorim samo o momentu spasenja. Ono drugo je iza toga spasenja. Sad su ništa drugo o ovom što jedan brat priča. To je naš život nakon spasenja. Pa to nema veze sa spasenjem. Nakon novorođenja, tako je. A ovo je što ja pričam samo o onome kad treba moment nastupiti spasenja. Tu nema što da traže nikakva naša djela. Ništa što je od nas. Dakle, spasenje se ne dobije odvajanje od svijeta, iako piše u Svetom pismu se odvojimo od svijeta, vidite. Mi se možemo odvojiti od svijeta negdje na neki goli otok i ne znam di, isto nećemo da spasenje. Nije to to, Ne, isto nećemo da... Možemo na Mars otići se odvojimo da baš budemo totalno od svijeta. Raketa pa na Mars. I opet nećemo da spasenje. Razumijete? Možeš otići u najbolju crkvu na svijetu i slušati najboljeg propovednika na svijetu i opet nešto, i u drugu galaksiju i opet nešto spasenje. Dakle, nije u tome štos, nego problem je da prihvatimo Isusa Krista kao žrtvu za grijehe. Crkva se odvaja od svijeta, treba da se odvaja od svijeta. Ali se odvaja od svijeta zato što je ona već spašena. I onda se odvaja od svijeta jer je doživjela spasenje prije. A ne zato da bi se sad dodvorila Bogu pa da bi Bog nešto dao. To rade oni, da. To je onda kupoprodaja. Da, to je kupoprodaja, da. Da sad crkva čini dobra djela ili da sad crkva se odvaja od svijeta da bi se svidjela Gospod Isus. Ne, to nije Božji plan. Dakle, spasenje se ne dobija zato jer si svet, jer si ti čist, jer si ti dobar, nego što si loš, što nisi svet, što nisi čist. Tako se dobija spasenje. Ne znaš da si grešan. Jao meni, tako se dobija spasenje. Teško meni, ja sam izgubljen čovjek. Jedan primjer toga je, najbolji primjer toga je onaj izgubljeni sin koji se našao u stranoj zemlji sa svinjama da jede žireve. On je rekao, šta je meni došlo, evo meni kako sam propao, di sam dospio ovdje, gledaj šta sam, ja sam pogriješio, ja sam gotov, ja sam totalno kapitulirao. Shvatio da je grijeh. Tek tada je skužio da nije dobar i da je on propustio puno toga, pa što ja ovdje radim, bolje da se vrati nazad i da ja nazad ocu svome da se vrati. Dakle, tamo je shvatio da je totalno kapitulirao, da je totalno izgubljen. Totalno se izgubio, totalno je pogrešno shvatio i oca, i nasljedstvo, i vjeru, i Boga, i sve. Uvidio već, kako rekao Isus, nemojte plakati za mnom, plakati za sve. I onda kad se vratio taj sin ocu, rekao je sagriješih, ne buj tebi. Tako je, ne buj tebi. Ja sam i Bogu sagriješio, priznam sin, a i tebi sam sagriješio, kao ocu, zemaljskome, koji si me otac. Što sam pogriješio? Ja sam potpuno pogriješio. I vraća se više, nisam došao niti sin da ti bude, nego vraća se kao rob. A prime kao je takoga koji nije dostojan uopće da ti bude sin. Prime kao smeće jedno obično, koje nije dostojan da ti bude sin. Tako me prime. Priznanje. A otac je onda prihvatio punom svojom autoritetom kao sin. I rekao je starijem bratu, ovaj tvoj sin, ovaj tvoj sin biješe izgubljen. I nađe se. Kad je bio u daljnjoj zemlji, dođe k sebi. Dođe k sebi. To je ono što mi trebamo, doći k sebi. To je spasenje. Dakle, a ne biti dobar.
Mogu on tamo reći sa svinjama kad jedi, ja sam dobar i dalje. I onda ne bi, da je rekao ja sam dobar i dalje, onda bi bilo, dobro sam ja učinio do sada, sve što sam učinio, dobro sam ja to učinio. Ja sam pametno učinio. Da, iskoristio sam sve svoje mogućnosti. Dakle, nije to spasenje da on misli, da mi mislimo, da ti misliš za sebe da si ti dobro učinio. Da. Nego da si sve loše učinio. Da shvatiš konačno da si sve loše učinio. Da si katastrofa u svom životu doživio. Su katastrofu svoga života. Dakle, da lupiš dobro glavom o zid, to je spasenje. To se meni dogodilo. To je spasenje, dar Božje milosti. On to daje na milost, a ne što si ti dobar. Ili što ti se on smilovao zbog nekog dijela toga. Nego zato što je on ti dao, što je on htio da ti da na temelju milosti. Gospod zna šta ćeš ti i kakav ćeš ti biti kad ti to ponudi. Novi Zavjet nas uči da je spasenje milošću po vjeri. Dar je Božji ne od djela da se kaže tamo niko ne bi pohvalio. Efežanima 2.8 piše. Jer ste blagodaću spašeni kroz vjeru i to nije od vas. Dar je Božji ne od djela da se niko ne pohvali. I onda tamo dalje još piše. Jer smo njegov posao, vidite, mi smo Božji posao. Mi nismo svoj posao, mi smo njegov posao, Kristov posao, sazdani u Kristu Isusu za djela dobra, ono što brat jedan kaže. Mi smo napravljeni za dobra djela, da bi činili dobra djela. Kad se spasimo. Za Gospoda, a ne za sebe. To je kaže unaprijed Bog pripremio da to radimo. Tu lijepo piše u poslanici Efežanima. Dakle, prvo se spasio, pa onda idemo činiti dobra djela. A kad trebamo da se spasimo, da nemamo šta činiti. Zato kaže... Zato se, da, to piše Efežanima, to čitam što piše poslanice Efežanima. Zato se kaže, opominjite da vi koji ste nekada ste vi koji ste sad uzvjerovali, nekad ste bili po tijelu neznabošci, bili ste nazivani neobrazanje od onih koji su po tijelu se zvali brzanje, koji se rukom radilo da bijaste vi u ono vrijeme bez Krista. Odvojeni ste bili od društva Izraelovoga i bez dijela u zavjetima obećanja, nade ne imajući i bezbožni na svijetu. A sada, u Kristu Isusu, vidite kako smo postali spašeni. Sada u Kristu Isusu, vi koji ste nekada bili daleko, postali ste blizu krvlju Kristovom. Samo zbog krvi Kristova. I onda poslanica Rimljanima, piše nam 11.6. Ako je spasenje, misli se na spasenje, ako li je po blagodati, onda nije od dijela. Jer blagodat već ne bi bila onda blagodat, kaže. Ako li od dijela, nije više blagodat. Jer dijela već ne bi bilo dijela. Dakle, ne može biti i dijela i blagodat skupo zajedno. Dakle, spasenje je po blagodati. Blagodat je milost Božja darovana na poklon. To znači blago dato nama zabadava na poklon. To je blagodat. Nezasluženi dar. Poklon koji nismo zaslužili. Poklon koji ne možemo platiti. Poklon koji ne možemo naći s ničim. Jer, kaže, ona je, spasenje je po blagodati. Ne od dijela. Jer onda ne više nije bila blagodat. Znači, ako ne bi se poklonio spasenje, a mi hoćemo nešto da to damo njemu, Da uzvratimo. onda više nema dara. Da, osjećamo se dužni. Onda se gubi se darovanje. Osjećamo se dužni kao. Osjećamo se dužni, da. Nažalost, ljudi se tako osjećaju, baš što brat kaže, osjećamo se dužni i onda počnemo činiti dobro djelo. Evo da to radimo. I to je greška, to je ogromna greška. Kao savjet nas peče, kao. Evo tu su grešku napravili Galačani, u svojim poslanici Galačanima. Ja ću to pročitati sad. I ako nešto činiš za spasenje, dakle ovdje piše isto to da spasenje dar, onda tu nema što činiti. Nema što činiti djela. Dakle, ako nešto činiš za spasenje, onda ga ne možeš dobiti više, jer je ono poklon. Čim nešto činiš za spasenje, onda ga više ne možeš dobiti, jer to je poklon. A za poklon se ništa ne čini. Drugim riječima, svi oni ljudi koji idu nešto činiti, biti svet, biti dobar, biti čist, biti pošten, biti u pravoj crkvi, sa pravim propovednikom, u pravoj dobroj crkvi, s pravom naukom i tako dalje, svi koji rade na tome, svi ti ljudi će izgubiti u stvari spasenje. Jer se spasenje ne dobije na taj način. Tako. Jer onda to više nije poklon od Boga. Onda si ti tu nešto učinio. Čiji si ti umiješao svoje prste? Čiji si ti umiješao svoje prste tu? Čiji si ti stavio svoje prste u to? U to je. Nastoji su ti se prsti u pekmezu. Ti si gotov, ti si pogriješio. Nima da ćeš se cijeli. Ne ciniš dar Boži onda. Čiji si ti tu umiješao svoje prste, gotovo i gubi spasenje. To je onda tvoja tvorevina, više nije Božja.
To je ti. To je onda tvoja dobrota, tvoja čistota, tvoja svetost, tvoja pravda, tvoja prava vjera, tvoja bolja vjera od drugih i tako dalje. Ljudi tako sebe gledaju, imaju bolju vjeru od drugih. Tvoja prava crkva, kaže oni da je pravoslavna prava crkva, zato su se nazvali pravoslavna. Ovi katolici kažu da je njihova prava crkva, je ona opća, za sve opće, za sve ljude. Sve obuhvatilo, da, ništa nije izostavila. To su vam sve gubitnici, ljudi koji su izgubili spasenje na taj način. Oni papa, da. I kod Boga nema šta traži takvi ljudi, koji bilo što ističu pred Bogom. Onda idi svojim pravim putem pod navodnicima. Idi svojim pravim putem, ako misliš tvoj pravi put. Idi svojim pravim putem pod navodnicima. Čega si Slavko u pravu? U svim crkvama postoje ljudi koji su se spasili. Jer da Bog misli samo da je katolička ispravna, samo bi se katolička spašavali. Ali nije, svima su se ljudi... Ne, nisu se u svim crkvama ljudi spasili. Ljudi moraju izići iz crkve da bi se spasili. Iz lažnih crkvi koji koji propovedaju laž, iz tih crkvi ljudi moraju izići. Nisam mislio baš govoriti o svim, ali i upravo su se ljudi spasili. I u katoličkim, i u baptističkim. Svi ti koji su se spasili, zašli su iz tih crkvi. O tome ja govorim. Ako se god ko hoće spasiti, zna pravu istinu. Izaći iz tih crkvi napolje. Neće ostati u njima i ne može opstati u takvoj nauci koju širi takva crkva. Takva crkva je đavolskom naukom obdarena i prožeta. I ako neko uživa u đavolskoj nauci, misli da je spašen, 100% nije spašen. Jer opet je to onda od njega nešto. Bez truda, bez muke. Dakle, Bog spasenje daje na poklon, na dar. Ako daje na poklon, i Novi Zavjet to kaže, Gospod Isus rekao onom bogatom mladiću, ovako rekao je, kad ga je pitao za spasenje, rekao mu je drži zapovedi. I sad se mi pitamo u Mateju 19:16, kako to? Drži zapovedi. Gle, neko pristupiš i reče mu učitelju blagi, kako ću dobro da učinim i on mi je to isto misli da ja trebam nešto dobro da učinim. Učitelju blagi, kako ću dobro da učinim da imam život vječni. Drugi reče, kako ću dobro da učinim da dobijem spasenje? Da dobijem život vječni, jel? A on mu reče, a što me zoveš blagim? Već si pogriješio u startu. Ja sam blag, a znači ti očekuješ da ti ja budem blag za tvoja zla djela, a ti si dobar onda. Ali tu si tamo nešto malo pogriješio. To ispada blag. A on kaže, Gospod Isus mu kaže, niko nije blag osim jednoga Boga. A ako želiš ući stvarno u život, kaže, drži zapovjedi. A rećemo, koje zapovjedi? A Isus reče, da ne ubiješ, da ne činiš preljube. A on je to jedan dočekao ovaj zapovjed. Da ne ukradeš, da ne sudičeš lažu, da poštuješ oca i mate, ljubiš bližnjeg svoga kao samog sebe i tako dalje. A rećemo, pa sve sam ja ovo sačuvao svoje mladosti, šta mi još treba? Znači sve si sačuvao, viš, ništa ti nije da to pomoglo, nisi dobio spasenje. Iako si sve to sačuvao od mladosti, nisi dobio spasenje. A eto ti tvoja ta dobra djela. Sve si sačuvao od mladosti, sve si održao od mladosti i nisi dobio spasenje. Isus kaže, sad, i onda reče mu Isus, ako hoćeš savršen da budeš, sad idi prodaj sve što imaš i podaj siromasima, imat ćeš blago na nebu, pa hajde za mnom. A kad ču mladić riječ, otac ide žalostan jer biješe vrlo bogat, a Isus reče učenje svojim, zaista vam kaže da je teško bogatome ući u Carstvo nebesko. To je još jedan problem, što se tiče spasenja. I još vam kažem, kaže, lakše je kamili proći kroz iglene uši, nego li bogatome ući u Carstvo Božje. Vidite što se tu radi kod bogatoga, dodaje se bogatstvo u spasenje. On svoje bogatstvo pokušava ugraditi, provući kroz spasenje. Na neki način, kao ipak nije možda opterećen, ali ipak je to toliko bitno da ne može ostaviti. Ako je to toliko bitno da ne može ostaviti, a radi se o spasenju, a u spasenju se može samo go i bos, bez ičega. A kad to, jer je njemu to bilo pouzdanje, a kad to čuše učenici divlja, ako se goće, ko se onda može spasiti? Ko se može spasiti? Ko se onda može spasiti? Svi nešto imaju, jel? Ko se onda može spasiti? I onaj najmanji, i onaj sirotnji isto nešto ima. A Isus, pogledavši na njih, reče im, a ljudima je ovo nemoguće, a Bogu je sve moguće. Dakle, opet se vraćamo na Gospoda, da Gospod može učiniti to spasenje, što je nama nemoguće. Dakle, sad se pitamo, zašto mu Isus nije rekao, odnosno, zašto mu Isus rekao tom mladiću drži zapovjedi? Kad smo u Galačanima, posljednici ćemo čitati, čitali smo, jesmo čitali sad malo prije, ne, čitat ćemo još u Galačanima,
poslanici ćemo čitati sad kako ne treba da drži zapovjed. A ovome mladić je rekao, Isus drži zapovjed. I dalje drži. Da. Da, i moj stari zavjet. I on se pitao zašto mu je to rekao. A Isus je rekao da se drži zapovjed niko neće spasiti dobrim djelima. Dakle, to je samo njemu rekao, vidite. Ja ne vidim da je mnogi ljudima to isto rekao. Iako je Gospod puno puta naglasio drži zapovjedi. Jer ako je spasenje na poklon, zašto onda drži zapovjedi? Da li zato? Zašto pokloniti vam? Ja, to je zakon. Da li zato da dobije spasenje? To je to, Zapovjed je zakon. Jer to spasenje ne dobijam zato što drži zapovjedi. Ali ovaj mladić je na drugoj situaciji. Kad on ne vidi svoju lošu stranu. On ne vidi da je loš. On ne vidi da je zakorio u bogatstvo. On ne vidi da mu je bogatstvo postalo kamen spoticanja da bi ljubio dovoljno Isusa Krista. On ne vidi koliko je veličina njemu tog bogatstva prevelika da ne može preskočiti preko toga pa krenuti Gospod Isus. Ne bi Isus tražio od njega da proda sve što ima, da podijeli sirotinji, da mu to nije bilo prevažno u životu. A to mu je bilo previše važno u životu da od toga nije mogao odvojiti. Ako se ti bilo čega ne možeš odvojiti, bilo koja stvar u životu, onda nemaš spasenje. Dakle, čovjek da dobije spasenje mora se odvojiti od svega onoga što drži za važnim za njegov život da bi preživio. Kao slika. I od hrane, i od društva, i od imanja, od svega. I od žena, da, od svega da bi mogao dobiti spasenje. Da, evo ono ženi Samarijanki nije tražio da proda sve što ima. Ali mladić je tražio da proda sve što ima. Ali ženi Samarijanki je tražio da dozove muža. Jer je ona živjela, jer to njoj bilo važno. Da ima čovjeka koji će dati podršku, koji će dati užitke, da uživa u životu kao žena i da ima čovjeka s kojim može da živi slobodno kao s mužem. To je njoj bilo važno. I što je god kome važno, to će ti Isus tražiti da ostaviš. Da, bilo što. Onim učenicima je bilo važno. Nije svakom isto važno. Zato to je spasenje nije jednako za svakog čovjeka. Vidite, spasenje ide za svakoga drugačije. Pristup prema spasenju kod svakog čovjeka drugačiji. Od žene Samarijanke traži da ostavi čovjeka koji nije muž. Od mladića traži da ostavi bogatstvo. Od onoga apostola traži od jednoga da ostavi oca koga je treba ukopati. Od onoga druga traži da ostavi svoju rodbinu s kojom ti se htio da pozdravi. Da se ostavi riba, da ide za njim. Od Petra traži da ostavi ribe. Vidite, svakoga traži nešto drugo. Zemlju, bilo što. Dakle, što god si stavio ispred Isusa, sve ostavi da je krenuo. Za spasenje, kaže. Super si to. Samo tako možemo u spasenje. Dakle, čak i crkva i vjera u Boga može biti kamen spoticanja za spasenje, da ti tvrdiš da je tvoja crkva najbolja crkva na svijetu, da zbog nje ne možeš se spasiti. Samo da je ona istina. Moraš ostaviti tu pravu crkvu da bi se spasio. To je najteže ljudima danas. Kako će ostaviti pravu crkvu? Ja drugu crkvu ne znam, samo su pravu crkvu. Kad im hoćeš crkvu uzeti, kao da im temelj ispod nogu izvlačiš. I ljudi više nemaju oslonca. Kao da će propasti negdje duboko daleko. I onda se vrate u svoju crkvu i kaže, ja ne mogu prihvatiti. Teška beseda. To je teško to prihvatiti. Teško neke stvari prihvatiti. Ali Isus traži da toliku ljubav prema njemu pokažemo u momentu spasenja. Sve ostavimo što god je. Tek onda će pokazati pravo. Tek onda možemo misliti o spasenju. Sa srcem. I svako je rekao u temperaturi. Pa makar sad je umro, a... Tako je, da. I onda je temperatura... To je tako, čak i život može doći u pitanje. Čak i život može doći u pitanje, ako ti je goli život važniji od Krista, ostavi ga. Ostavi goli život, ostavi ga. I onda će biti spasenje. Ti bi sad možda prvi trebao biti... Jednom sam prilikom sanjao, kad sam još bio mlad kršćan, sanjao sam jedan san, vrlo upečatljiv, danas ga pamtim. Da ja stanujem na nekoj visokoj litici, ogromnoj, visoko gore negdje, a dole je dubina, velika dolina, dubina, daleko dole, kilometar duboko dole. Kako ću ja sad, a ja, nešto mi govori da ja moram kroz prozor izleti vani i da lebdim u zraku. Kako? Skočim kroz prozor, ubiće se paš dole, gotov sam. Ona jambi su, ona... Ja skočim, gotov sam. Ali nešto mi dao vjeru, kad ja skočim neće mi biti ništa. Ja skočim kroz prozor i ništa, ja letim u zraku.
Ali trebao sam se odlučiti da skočim kroz prozor. Da, da. Ja kažem, gledaj ti san, koji je ovo san, što ovo znači? I tek kad sam se odlučio da, ja sam se morao odlučiti da padnem dole, poginem. Da. Tek sam onda se odlučio skočiti kroz prozor. Kad ja skočim kroz prozor, kad nisam ja pao dole, nego sam fino zrako se da letim. Ja sam sad moram se odlučiti da umrem. Umrem. Skočim dole i gotov sam dole, nemam mi šta, nemam mi spasa. Tako je spasenje, vidite. Dakle, da Gospod nama da one stvari koje su za nas nemoguće. Isus je govorio o farizejima, o najvećoj zapovedi i oni su mu to vjerovali. Oni mu nisu vjerovali. I mnogima je Isus govorio o zapovedima da će se spasti i zato što nisu bili u toj situaciji da slušaju Gospoda Isusa. Zato je jednima govorio jedno, drugima govorio drugo, a svakome govori ono što se dotiče njega. Za svoju majku i braću i sestre je govorio da nisu oni braća i njegova i sestre i mama, nego da su oni koji slušaju njegove riječi i izvršavaju, to su njegova braća i sestre i mama. Dakle, da imamo ljubav ka njemu. Kaže, ako imate ljubav k meni, kaže Isus u Ivanu 14:15, ako imate ljubav k meni, zapovesti moje držite. Vidite ovu stvar. Ako imate ljubav k meni, zapovesti moje držite, ja ću moliti Oca i dat će drugo otište da bude s vama uvijek. Da. A to govori već o spašenim ljudima. Ovo su već spašeni ljudi. Dakle, ovo uopće ne govori o spasenju. Nego ovo govori o već spašenim ljudima. Nespašen čovjek ne može imati ovakvu ljubav prema Isusu. I tako dalje. I onda evo Galačanima, ja toga ima puno jako, a već smo probili termin, jel? Ono što je jako zanimljivo, ovdje Gospod Isus govori već ovdje da će dati Duha Svetoga spašenim ljudima, jer oni još nisu onda u to doba primili. Pa će to dati spasenje. Dakle, zapovedi ne daju spasenje, zapovedi se drže da bi shvatili grijeh. To su zato zapovedi, a ne da nešto dobiješ. Galačani su tako krenuli isto tako vjerom, a onda su skrenuli na zakon, na djela. Pa ih apostol Pavle upozorava na to i on kaže, i nisu shvatili ovaj poklon, spasenje kao poklon, jer Pavle im piše to ovako, o nerazumni Galati, on njima kaže, vi ste nerazumni, niste, kaže, razumni sasvim. I ko vas je, kaže, općinio da se ne pokoravate istini, vi kojima pred očima biše napisan Isus Krist. A sad se među vama i razape, kaže, ovo jedno hoću od vas da doznam, kaže, on pita crkvu u Galatima. Da li ste Svetoga Duha primili kroz djela zakona ili ste ga primili kroz slušanje vjere? Kako se primi Svetoga Duha? Kroz slušanje vjere? Znači niste Duha Svetoga primili kroz zakon, tako da ste ga primili kroz poslušnost vjere. Zakon treba se užije. Dakle, mi moramo biti poslušni u vjeri da bi dobili spasenje, vidite. Poslušanjem vjere se dobija spasenje. Tako ste, kaže, nerazumni, kaže on Galačanima, počeli ste sa Duhom Svetim, duhovno ste počeli, a sad tijelom svršujete, kaže. Tako, kaže, onda uzalud ste postradali. Kad bi bilo samo uzalud, koji vam dakle daje Duha i činit čudesa među vama, činili to djelima po zakonu ili kaže čuvenjem vjere, to čuvenje to znači poslušnošću vjere. Kao što, sad spominje Abraham, ovo što sam htio još spomenuti, to, s tim da završim, to je jako važna činjenica. Sad Galačan posledno spominje Abraham. Kao što, kaže, Abraham vjerao Bogu i primio se u pravdu. Kaže, poznajte dakle da su oni sinovi Abrahamovi koji su od vjere. A pismo vidjevši unaprijed da Bog vjerom neznabožce pravda naprijed objavi Abrahamu, dakle unaprijed mu je objavio, u tebi će se blagosloviti svi neznabožci. Tako koji su od vjere, blagoslovit će se s vjernim Abrahamom. Jer koji su god od dijela zakona pod kletvom, oni su prokleti. Koji god se pravdaju zakonom, oni su prokleti. Jer je pisano proklet svaki koji ne ostane u svemu što je napisano u knjizi zakonskoj da čini. A da se zakonom niko ne opravda pred Bogom, poznato je jer pravednik od vjere živjeće. A zakon nije od vjere. Vidite, zakon nema veze s vjerom u Boga. A zakon nije od vjere, nego čovjek koji to otvori, on će živjeti, kaže u tome. Krist je nas iskupio od kletve zakonske, postavši za nas kletva, jer je pisano proklet svaki koji visi na drvetu, dakle Isus je došao na drvo da se razapne i tamo je uzeo to prokletstvo naše, da među nezaboravcima bude blagoslov Abrahamov u Kristu Isusu, da obećanje Duha primimo kroz vjeru. Vidite, sad primamo kroz vjeru. Braćo, po čovjeku govori, niko čovječega potvrđena zavjeta ne odbacuje, niti mu što domeće.
dakle, niko ne može zavjetu nešto Božje dometnuti ili oduzeti. Kaže, a Abrahamu i sjemenu njegovu rečena biše obećanja, i sad vidite kojemu sjemenu Abrahamovu. Kaže, a ne veli i sjemenima, kao za mnoga sjemena, za mnoge ljude. Nego Abrahamu je Gospod Isus, nego Abrahamu je Bog obećao Gospoda Isusa kao sjeme, koje će doći preko njega. I zbog toga, kaže, ne veli sjemenima, nego za sjeme, jedno sjeme, kao za jedno. I sjemenu tvojemu koje je Krist, kaže, to sjeme je Krist. I zato mi kroz Abraham imamo spasenje. Jer je Abrahamu, vidite, obećan Krist kao spasitelj. I to je, Abraham je spašen kroz Krista, vidite, jako je Krist još davno nije došao. I ovo tumači apostol Pavle u Galatima poslanici, vidite, da je spašen i Abraham samo po vjeri u Krista. I da smo mi zbog toga spašeni preko Abrahama, jer Abraham imao vjeru u Krista, da će doći spasitelj. Da će doći Krist kao spasitelj, to sjeme. Da, to sjeme se misli sjeme Kristova kao spasitelja. Da, i to kaže, velim, to je taj zavjet potvrđen od Boga. Jer naše nasljedstvo nije od zakona, nego od obećanja. A Abraham je dobio obećanje da će se roditi Krist. I vjerom u to obećanje, znači doći jedan pravednik koji je kao Krist bezgrešan, da će on tako odnijeti naše grijehe, njemu se obećalo i Abraham je u to povjerovao. To je bilo to obećanje koje je on povjerovao. I zbog toga što je povjerovao da će doći pravednik koji će opravdati njegove grijehe, zbog toga je Abraham dobio spasenje. I zbog toga smo i mi preko njega dobili spasenje. Samo zbog te vjere da će doći pravednik koji će opravdati nas od naših grijeha. Znači, samo da će doći Krist. Drugim riječima, sve se svoditi na Krista. Samo ako dobijete Krista i samo ako dobijete njega kao gospodara svoga života i ako prihvatite njega kao dar, poklon žrtva za naše učinjene grijehe, tako dobijemo spasenje. I to je vrlo zanimljiva stvar, da je Bog dao Abrahamu obećanje u ono staro doba da će se roditi i spasiti Gospod Isus Krist. I da je to kroz sva plemena na zemlji će se blagosloviti na takav način. Drugim riječima, kroz Krista će se blagosloviti te sva plemena na zemlji. Ali Abraham je tu pokazao vjeru, da ima tu vjeru u Krista. To kaže taj 6. stih. I to mu se primilo onda u pravdu, da je opravdan na taj način. Dakle, mi se opravdavamo samo kroz Isusa Krista. A opravdavati se moramo od grijeha. A od grijeha se možemo opravdati ako se ne plati cijena. A cijenu ne može platiti Abraham, niti njegov sin, nego mora platiti cijenu Krist. O toj se cijeni radi, cijeni za grijeh. I spasenje je samo sa plaćenom cijenom za grijeh. Dakle, spasenje, na kraju da završimo s tim, zaključimo spasenje, moguće samo ako se isplati cijena grijeha. A cijenu grijeha može platiti samo Gospod Isus Krist. Bezgrešno janje, kaže, koje nema grijeha. Abraham je bio grešan čovjek, njegov sin Izak je bio grešan čovjek. Sve te žrtve koje su ljudi radili, danas svi su grešnici. Dakle, samo Isus Krist bio bezgrešan čovjek koji može platiti tu cijenu. I samo se njegova žrtva prima za žrtvu za pravu cijenu. Eto, to je spasenje. Spasenje drugi je samo u Kristu. Ali eto, vidite koliko toga ima tih zavrzlama, da dođemo do toga objašnjenja i da bi znali šta je čak i Abraham Bog obećao i zašto, na šta je on dobio spasenje. I Abraham nije dobio spasenje da nije povjerovao u Krista. Ne bi ni on dobio spasenje. Amen.